Duhovi Zagreba, naslov je debitantskog dokumentarnog filma režisera i koscenarista Jadrana Bobana. Film govori o danas marginaliziranim zagrebačkim ilegalcima iz Drugog svjetskog rata, a o njemu piše Marijan Krivak. Jesu li ljudi nekada bili humaniji? Da li su bili bolji? Jesu li na koncu bili ljudskiji? Na izgled trivijalna, ova su pitanja posve simptomatična kada se nostalgično osvrćemo prema prošlosti. Danas komuniciramo, nekada smo razgovarali, danas se informiramo, nekoć smo slušali jedni druge, danas gradimo karijere, prije smo radili da bi došli kući i uživali u društvu svojih ukućana i obitelji. Opet na izgled trivijalno, ali promislimo li malo duboko istinito. Čemu ove lamentacije o nekad i sad? Pa eto, jedan mali dokumentarac pružio mi je šlagvort za sve ovo. Jednosatni film prema ideji Edina Tuzlaka i u režiji Jadrana Bobana, Duhovi Zagreba, pobudio je nostalgiju za nekim drugim vremenima. Za vremenima kada su ulicama Zagreba hodali i voljeli se neki drugčiji ljudi. Ljudi koji su bili skromni, pošteni, mali, a opet toliko veliki. U vremenima kada se u Hrvatskoj skriva sve što bi moglo uznemiriti oktroirani konsenzus između Boga i Hrvata, kada se želi katolika za budućeg hrvatskog predsjednika, kada se križevi u institucijama smatraju neupitnim tekovinama hrvatske državnosti, kada se na koncu skaptovskih visina ne čuje ni riječ o fašističkim obilježjima u mladih Hrvata, javlja se nostalgija, gotovo fantazma o nekom drugom, drugčijem hrvatstvu. Duhovi Zagreba govore upravo o tome. U sredini u kojoj se latentno, no više manje permanentno idolizira model za dom spremni državnosti, antifašizam postaje subverzija par excellence. Dakle, kada u Bobanovu filmu stari, no životni svjedoci, Tvrtko Škreb, Slavko Komar, Anica Štefanac, Juraj Hrženjak i Jerko Baković govore o svojoj zagrebačkoj mladosti i akcijama protiv fašista, to je uzbudljivo sjećanje na neko vrijeme za koje danas ne možemo niti vjerovati da ga je ikada bilo. Antifašizam, što je to? Prije svega to je solidarnost, osjećaj je to zajedničkosti među ljudima, kada čutimo da postoji neka zajednička spona sa čovjekom blizu nas. Jest, svi se mi i danas volimo zvati antifašistima. Ali jesmo li doista raskrstili s nasljeđem fašizma? Kako će reći jedan cijenjeni sociolog, kraj Drugog svjetskog rata bio je samo vojna pobjeda. Pobjeđene su bile fašističke države i njihove vojske, ali nije bio pobjeđen fašizam kao povijesna praksa, politička metoda, ideološki obrazac i misaoni obrazac. Fašizam je preživio i sada se vraća, pa i tamo gdje je bio pobjeđen. Sjetno lutanje kamerom preko zagrebačkih ulica danas miješa se s nostalgičnim reminiscencijama petoro zagrebačkih 90-godišnjaka o jučer. Bilo je lijepo, ali bilo je i teško, reći će jedna od protagonistica, Anica Štefanac. Njezina priča o spašavanju srpske djece iz logora u Gradiškoj svjedočit će tome da Zagreb nije nikada bio ustaški grad. Slavko Komar staće iza ograde botaničkog vrta da bi nas upoznao kako su on i još četvorica drugova posve rasturili moćni ustaški zdrug. Čio mladić, rođen revolucionarne 1917. Škreb će se sjetiti zatvora u Savskoj broj 40, gdje mu je usred ljeta bilo hladno, kako u tijelu, tako i u duši. No neće se danas libiti priznati da ga je održala pjesma Oj, budi svoj, koju će s ponosom izrecitirati pred kamerama. Jura Hrženjak će svojim zagorskim kajkavskim pokazati da je u cijelom kraju vladao radnički ponos i prkos pred moćnom spregom NDH i Stepinčeve crkve, koje su unisono tjerale vraga komunizma iz hrvatskog nacionalnog bića. Ovaj je egzorcizam tek malo skrivenije prisutan i dan danas. Samozatajniji Jerko Baković sjeća se svojih sestara, Zdenke i Rajke, mučenih i ubijenih na tadašnjem Trgu N. Sjetimo se koliko je socijalno-političke svijesti i hrabrosti trebalo da se tijekom olovnih 90-ih pokuša sačuvati njegovo časno ime, Trg žrtava fašizma. No, mlade djevojke Baković izgubile su svoj prolaz u središtu grada. Tek toliko da još malo više zaboravimo kako je Zagreb bio nepokoreni grad.
Autori filma uspješno suprotstavljaju sjetu i humor. Vitalni 90-godišnji dečki skupljaju se ispred lokala Mrzla piva. Anica se prisjeća kako se iz visina Vinogradske spustila u crvenu trešnjevku. Sjećanja su garnirana crno-bijelim snimkama Zagreba iz kasnih 30-ih. Balada iz predgrađa otvara film u kojem je zabilježen i legendarni Luko Paljetak s Marijanom i popevke sam slagala. Uopće, tijekom cijelog filma, autori su pokušavali uspostaviti ozračje ravnoteže između ozbiljnih pitanja radničkog pokreta i mladosti koja je pulsirala zagrebačkim ulicama tih teških predratnih i ratnih godina. Suptilno prožimanje iskaza zagrebačkih ilegalaca s proustaškim natpisima s nekih današnjih zagrebačkih fasada još više potiče osjećaj nostalgije koji prati duhove Zagreba. Autor ovih redaka na trenutak se podsjetio i da je sam tijekom 70. i 80. odrastao u jednom drugčijem Zagrebu i Hrvatskoj. Slušao film, Azru, Haustor i tada još uvijek nedržavotvorno prljavo kazalište. Neke poderane ulice, bljesak mokrih tračnica, prvi tramvaj preko Trešnjevke zvoni u mojim ušima. Pjevao je stanoviti i Branimir Štulić, prije nego li je rekao zauvijek zbogom ostvarenom vjekovnom snu o državnosti nacije koja danas na glavnom zagrebačkom trgu i najvećem zagrebačkom stadionu zdušno kliče za dom spremni. Homogenizacija nogometnih fanova nije eksces, ona je pravilo u svim porama ovoga društva. O tomu se u Hrvatskoj gromoglasno šuti. Stoga se pripovijest petoro Zagrepčana čini danas toliko nestvarnom, ali utoliko i zbiljskijom. Naravno, ako ovo zbiljskim shvatimo hegelijanski. Perverzna logika komunikacije i informacije skriva da nema razumijevanja i istinskog razgovora među ljudima, onkraj SMS-a i Facebooka. Otuda i lamentacija s početka teksta o nekad humanijem svijetu, o ljudskosti koja se nekoć sabirala oko rijetkog radijskog prijemnika u nedjeljno poslijepodne. Anica, Slavko, Tvrtko, Juraj i Jerko, junaci su duhova Zagreba kakav više ne postoji. Još jedan refren, rođen u Zagrebu, i moj je nostalgični i sasvim larpurlatistički vapaj za nečim što je davno prošlo. Bobanov i Tuzlakov film Zloguko proričem ostaće nezamijećen u mediju u kojem je zapravo namijenjen. Film produkcije Brojka u stvari je film za Hrvatsku televiziju. Trebao bi se prikazati u prime time-u HTV-a, na prvom programu. To bi bio dokaz da ova katedrala duha doista ne stoji iza pokliča s nogometnih stadiona koje komentatori tako glasno prešućuju. No, to se neće dogoditi. Ili sam možda ipak u krivu? Smrt fašizmu. Fašizmu. Fašizmu.